Stvarno mi je htjelo pobjeći ovo. Bolje onda kavu popiti. Tako je. Jedna od posljednjih oaza gdje možete popiti kavu je ovdje na Kopiki. Da bi poboljšali prodaju, morate privući kupce. Razmišljao sam dugo, evo, sad sam na autopiji i znači tu ljudi baš i ne vole da ih se snima, ali postoje dečki koji su u stvari aktivni u zvanju gostiju, nemoj tako jako. Uživate. Evo radimo jedan blog o prodaji. Da, Idemo vidjeti gdje ćemo privući kupce glasnom ili ćemo ih otjerati. Zvukovi iz studija Darija Plevnika.